Inicijator Male škole prometa poručuje kako će svakog tjedna prikazivati po jednu edukativnu epizodu na svojoj Facebook stranici. Cilj je najmlađe podsjetiti i naučiti prometnim pravilima te ih pripremiti na povratak u svakodnevnicu. Denis Pavela ističe. Svjesni smo da su naši mališani, bilo da se radi o predškolcima ili prvim i drugim razredima, koji su vjerojatno učili ili će tek učiti o prometnim pravilima i kako se sigurno i odgovorno ponašati u prometu, vjerojatno su oni to zaboravili u ovim cijelim događajima koji se događaju oko nas. I odlučili smo se da ih malo podsjetimo, prvenstveno zbog toga što evo imamo najave da će škola početi 11.5. pa ne bi bilo loše da oni to ponove. Pozvao je sve roditelje da emisiju pokažu svojoj djeci te da pošalju svoje crteže na temu prometa koji će biti objavljeni u idućoj emisiji. S ovih 10 emisija obiđemo sva školska dvorišta, odnosno sve prometnice u blizini škola, a sljedeća emisija je u nedjelju sa prometnica s područja osnovne škole Marina Držića. Pavela najmlađe uči kako se ponašati u prometu, a to izgleda ovako. Draga djeco, za sami kraj imam jednu poruku za vas. Cesta nije igralište, na cesti se ne igramo. I ono što moramo znati da najkraći put do škole nije uvijek i najsigurniji. Pavela se nada kako će se što više mališana priključiti ovoj akciji, kako bismo njihovo okruženje i povratak u vrtić i školske klupe učinili što sigurnijima.